E. Sad smo imali, znači, klanjanje. Klanjali smo se presvetom oltarskom sakramentu, pa je bila misa, pa smo se pričestili, jeli? Ja vjerujem da oni koji su otišli, znači, oni to sve znaju i poznaju i vjeruju. Bogu hvala. Jeli? Da ne bi bilo po onom Isusovom, jeli, zar ćete me svi napustiti? Da. Tako da, evo, ono što je bitno, dakle, ide to. Može. Dakle, ono što je bitno kada govorimo o Eukaristiji, ona je dio onih 7 svetih sakramenata, jedan odjel. I onda u tom kontekstu uvijek se moramo vraćati i objašnjavati da bi dobili kontekst. Sad u tom kontekstu, dakle, imamo Sveto pismo i ja sjećam pokojni pater Lujo svaku svoju propovijed jest počinjao uvijek od govora o Adamu i Evi. Jer bez Adama i Eve sve ostaje nesigurno. Kad znamo da je počelo s Adamom i Evom, onda je sve sigurno. Tako i ovdje. Dakle, po Svetom pismu, Sveto pismo, odnosno objava nam objavljuje se da je čovjek stvoren za zajedništvo s Bogom. Dakle, nije stvorio samo čovjeka Bog da postoji, nego da živi u odnosu ljubavi sa svojim stvoriteljem. I to stanje, taj odnos ljubavi u kojem Bog prihvaća čovjeka kao svoje ljubljeno dijete, ljubljeno biće, odnosno sudjelovanje u Božjem životu, nazivamo posvetna milost. Dakle, čovjekovo dostojanstvo i izvor njegovog života proizlaze upravo i počivaju upravo na tom odnosu s Bogom. Na svoju sliku stvori Bog čovjeka, jer na sliku Božju on ga stvori. I samim tim je čovjek pozvan na zajedništvo i odnos s Bogom i prijateljstvo s Bogom. I onda imamo puninu života, mira, harmonije. I što se onda događa? Događa se pad čovjeka i gubitak te posvetne milosti. Dakle, čovjek zloupotrebljava slobodu koju mu je Bog dao, dolazi do onog što kršćanska tradicija naziva istočni grijeh. I posljedica tog gubitka jest gubitak i prvotnog zajedništva s Bogom, gubitak posvetne milosti. I od tad ljudska vrsta, ljudski rod, cijelu povijest nosi ranu toga grijeha, toga otpada, toga pada. Po jednom čovjeku uđe u svijet grijeh i po grijehu smrt. Grijeh je zato prekinuo zajedništvo s Bogom. Grijeh je onaj koji razara naš duhovni život. Mi smo onda duhovno mrtvi. Na taj način smrt ne samo fizička, već duhovna, još veća, još gora po nas nego samo ova fizička. No, Bog ipak ne odustaje cijelu povijest spasenja od čovjeka i onda na kraju imamo tu objavu, postupnu objavu koja se svoj vrhunac i konačnost dobiva u utjelovljenom Bogu čovjeku, dakle Isusu Kristu, koje on ostvaruje to naše otkupljenje smrću na križu. Utjelovljenjem, smrću, uskrsnućem, dakle čovjeku je ponovno otvoren put prema Bogu. Kao što u Adamu svi umiru, tako su po Kristu svi oživljeni. To je nekakva suma onoga. Krist je dakle došao obnoviti ono što je grijeh uništio, a to je naše zajedništvo s Bogom. I onda plodovi Kristova otkupljenja nama se posreduju na poseban način, a to su sakramenti crkve. Dakle, kaže katekizam, sakramenti su djelotvorni znakovi milosti ustanovljeni od Krista i povjereni crkvi. Ono što učimo i što smo već ponavljali na prethodnima, dakle, vidljivi znakovi, one nevidljive Božje milosti koju nam on po tim vidljivim znakovima pruža. Dakle, po njima čovjek prima novi život u Bogu, obnavlja izgubljeno zajedništvo i raste u milosti i svetosti. I svaki sakrament ima posebnu ulogu onda u životu vjernika. Kad smo to sad nekako sumirali, dolazimo do Eukaristije kao izvora i vrhunca sakramenata. Dakle, iako svi sakramenti su darovi Božje milosti, jedan među njima zauzima posebno i središnje mjesto, a to je Eukaristija. Katekizam jasno kaže, Eukaristija je izvor i vrhunac svega kršćanskog života. Razlog tome je jedinstven. Zašto? Sakramenti drugi nam posreduju Božju milost, a ovdje nam se daje sam Krist u sakramentu Euharistije. Dakle, u drugim sakramentima Krist djeluje, u Euharistiji je on sam prisutan. Zato katekizam kaže, u presvetom sakramentu Euharistije sadržano je čitavo duhovno dobro crkve, sam Krist. I Euharistija je stoga središte života crkve, vrhunac svih sakramenata i duhovna hrana vjernika. Dakle, ako je grijeh prekinuo zajedništvo čovjeka s Bogom, a Krist ga ponovno otvori, onda je jasno zašto je i Euharistija važna. Ja se nadam da se čujem i da sam jasan. Yes. Okay.
Dakle, u njoj Krist ne samo da nas spašava, nego nam se daje kao hrana života. Sam Krist kaže, ja sam kruh života. Kruh koji ću ja dati, tijelo je moje za život svijeta. I onda kada govorimo o sakramentu Euharistiji, znači govorimo o središnjem tajstvu kršćanske vjere i u posebnom sakramentu kojim zajedništvo ulazimo s Kristom. Napravio bi, ima toga dosta, ali napravio jednu lijepu digresiju, crkveni oci, odnosno, dakle, oni uvijek govore, ona lijepa slika. Dakle, imamo na početku stablo, drvo, plod, nemoj jesti s njega, umrijet ćeš. Sad imamo drvo, križ, Krista, ali, uzmite i jedite što da bi živjeli. Zanimljivo. Ono što je bitno, kad govorimo o stvarnoj prisutnosti Krista, o tom ćemo prvo govoriti u presvetoj Euharistiji, dakle, imamo crkvu. Što crkva svečano naučava, odnosno što smo dužni vjerovati? Prvo, da je presveta Euharistija sakrament koji je ustanovio Krist. Drugo, da je u njoj sam Krist, njegovo tijelo, krv, duša i božanstvo stvarno, istinski i bitno prisutni pod prilikama, pojavnostima kruha i vina, da se njegova prisutnost ostvaruje transsubstancijacijom, to je s promjenom biti kruha i vina u tijelo i krv Kristovu. Četvrto, da je on sav prisutan i pod prilikom kruha i pod prilikom vina, te da kada se sve te prilike kruha i vina razdijele, on ostaje sav prisutan u svakom dijelu, čestici, kapi. Peto, da stvarna prisutnost započinje onog trenutka kad je posveta dovršena, ali nije ograničena samo na trenutak primanja svete pričesti, kao što to tvrde ovi protestanti i razne njihove sljedbe, nego traje i u hostijama koje se čuvaju nakon podjele pričesti, i da se Kristu u presvetoj Euharistiji treba klanjati vrhovnim klanjanjem koje pripada samome Bogu. Dakle, to je ono što smo dužni u ovom segmentu vjerovati potpuno. U 6. poglavlju Evanđelja po Ivanu imamo onaj događaj kada Krist umnaža one kruhove, zatim po noći prelazi hodajući po jezeru, dolazi do Kafarnauma, šetnja po moru, onome jezeru, i tamo ga dočekuje ono mnoštvo koje ga želi zakraljiti jer ih je nahranio. I tada on kaže, što jedite onu hranu koja vam daje život vječni, a ne onu samo od koje ponovno ćete ogladniti. I tamo on onda govori te bitne stvari koje onda njih sablažnjavaju. Zašto? Kaže on, zaista kaže on, ako ne jedete tijela Sina čovječega i ne pijete krvi njegove, nemate života u sebi. Tko jede moje tijelo i pije moju krv, ima život vječni i ja ću ga uskrisiti u posljednji dan. Jer moje tijelo jelo istinsko i moja je krv piće istinsko. Tko jede moje tijelo i pije moju krv, u meni ostaje i ja u njemu. I tad se oni sablažnjavaju i neki odlaze i onda se Krist okreće i pita učenike da mi nećete i vi ostaviti. Petar prihvaća i neće, jer govori, a kome da idemo? Ti imaš riječi života vječnoga. No u ovom kontekstu isto tako je bitno zašto oni to čine, zato što vide, čuju što on govori, a to je, upotrebljava se ovdje grčka riječ koja faktično označava stvarno grizem nešto, žvačem, jedem na takav način, da oni shvaćaju da on stvarno govori da treba jesti njegovo tijelo, odnosno piti njegovu krv, i tu su oni sablažni. Svoje obećanje on ispunjava na posljednjoj večeri kada uzima kruh, izgovara riječi blagoslova, odnosno uzima kalež, izgovara isto riječi i govori ovo je moje tijelo, ovo je moja krv. Riječi same po sebi, dakle, nisu onda, mogu biti dvosmislene nekakve. Već doista apostoli vjeruju kao što i mi vjerujemo. Dakle, da su kada je rekao ovo je tijelo, ovo je moja krv, i vino i krv se pretvorili, dakle, i vino i kruh su se pretvorili u krv i tijelo. I crkva to od početka vjeruje, to imamo kod svetog Pavla, kaže, čaša blagoslova koju blagoslivljamo nije li zajedništvo krvi Kristove, kruh koji lomimo nije li zajedništvo tijela Gospodnjega. Tko god nedostojno jede ovaj kruh ili pije čašu Gospodnju, bit će krivac tijela i krvi Gospodnje. Sveti Ignacij Antiohijski, 117. je ubijen, kaže, Euharistija je tijelo našeg spasitelja Isusa Krista. Isto u 2. stoljeću Sveti Justin kaže,
Ne primamo ovo kao običan kruh, ni kao obično piće, nego kao što Isus Krist, naš spasitelj, imao tijelo i krv radi našega spasenja, tako smo poučeni da je hrana posvećena riječju molitve koja dolazi od njega, tijelo i krv toga Isusa koji je postao tijelom. Sveti Irenej Lionski, vino i kruh riječju Božjom postaju Euharistija koja je tijelo i krv Kristova. Isto tako i Hipolit Rimski, neću sad citirati i dalje. Dakle, ono što je tu bitno, da temelj naše vjere nije subjektivni osjećaj, već objektivna istina o stvarnoj prisutnosti Isusa Krista. Dakle, pod prilikom kruha i vina nije prisutan samo simbolički ili po svojoj moći, već on tu stvarno u istinu jest. Bitno stvarno. Sveti Čiril Jeruzalemski na lijep način baš kaže, budući da je on sam izrekao i rekao o kruhu, ovo je moje tijelo, tko će se još usuditi sumnjati? I budući da je on sam potvrdio i rekao, ovo je moja krv, tko će ikada dvojiti govoreći da to nije njegova krv? Dakle, naša sigurnost se temelji na Isusovim vlastitim riječima izgovorenim na posljednjoj večeri, koje moramo shvatiti u prirodnom i doslovnom smislu. I tako su shvaćali od početka. Dakle, na tome se zasniva vjera. Naša u to, na Kristovoj riječi. Polazimo iz toga da je Krist Bogo čovjek. Ako on to govori, onda to tako jest. Čisto. Dakle, Sveti Toma Akvinski obrazlaže logiku ove pretvorbe. Kaže, riječ Kristova, koja je mogla iz ničega učiniti da bude ono čega prije nije bilo, može učiniti da ono što jest prijeđe u nešto drugo. Ako on ima moć nad životom i smrću, on ima moć i pretvoriti kruh u svoje tijelo. I kako naša osjetila vide samo kruh, naš razum prosvijetljen vjerom prihvaća da je Isus Krist pravi, dakle, Bog i pravi čovjek uistinu prisutan po tim prilikama. On kao čovjek uzima kruh, izgovara blagoslov, ali kao Bog ujedno taj kruh pretvara u svoje vlastito tijelo. I onda imamo istoga ono što će utvrditi Tridentski sabor, dakle, transubstancijacija ili pretvorba cijele supstancije kruha u tijelo Kristovo. To ćemo još malo pojasniti za pol minute. Vjera, dakle, ujedno je nasuprot našim osjetilima, jer su naša osjetila ograničena. Ona vide, dodiruju, kušaju samo kruh i vino, međutim, kršćanska vjera je krepost koja se oslanja na autoritet, kao što smo rekli, onoga koji je objavljuje. Mi ne vjerujemo jer vidimo Isusa, već zato što se podlažemo vrhovnom autoritetu Boga koji posjeduje sve znanje i ne vara nas i ne može biti prevaren. I to je onda ono što Sveti Toma Akvinski govori, vidi, opi, pokus, varaju se tu, ali za čvrstu vjeru dosta je što čuh. Vjerujem u svemu Kristu, Bogu svom, istine nad ovom nema istinu. I samim time imamo naravno i dosljednost biblijskog izvještaja, jer da je kad su oni počeli Krista napuštati, kad je on rekao ovo je moje tijelo, moja krv, on je onda, ako stvarno nije mislio doslovno, rekao pa ne, ja nego mislim na doslovno da vi žvačete moje tijelo. E sad, kad govorimo o transubstancijaciji, dakle, od kruha i vina, kada je izgovoreno, promijenila se, dakle, kruh i vino se mijenjaju u njegovo tijelo i krv, dakle, ostaju samo prilike, kažemo, akcidenti. To jest veličina, oblik, težina, boja, okus, sve ono što možemo opaziti osjetilima. Ali što? Mijenja se, dakle, bit, što nešto jest, a ostaju samo pojavnosti, prilike, kako izgleda, miriše i to. Drugim riječima, kruh i vino, kemijski ostaju kruh i vino i fizički izgledaju isto, ali po sakramentalnoj stvarnosti postaju tijelo i krv Kristova. Dakle, to nije neka fizička transformacija, nego ontološka promjena. Promjena na razini same stvarnosti. Jer mi u stvarnosti ovako i svakodnevnom životu razlikujemo ono vanjsko, ono što vidimo i ono unutarnje, ono što jest. I to ne mora biti, nije svaki papir. Neki može biti vrijednosni papir, neko može biti moje predavanje, ali u ovom kontekstu pogotovo idemo dublje, vanjski izgled, dakle, određuje uvijek punu stvarnost, a u Euharistiji se događa još nešto radikalnije. Bog mijenja samu stvarnost kruha
a ostavlja njegove pojavnosti. Jer što nije ograničen zakonima fizike. Bog je Bog. On je stvorio zakone fizike. On je izvan njih. Dakle, naravno ostaje simbolič, i dalje ostaje simboli, kruh je uvijek hrana, život, vino je radost i tako, ali sakrament je više od simbola. Dok simbol pokazuje nešto što je odsutno, sakrament uprisutnjuje onoga koji je, dakle, tu prisutan. Znači, ne znači to da se Isus nekako zatvorio sad u kostiju, ne znači da je to neki kanibalizam sad imamo, ili da se radi o nekoj magiji. Ja. Iako to je uvijek nama znao reći profesor na fakultetu iz sakramentologije, znate ono, hokus pokus. Zašto? Zato što je hoc est corpus meus. Dakle, ovo je tijelo moje. A onda su ljudi, kako su slabo čuli, hokus pokus tamo onaj govara, nešto se promjenjuje, ali? I eto imamo mi, otuda se to proširilo u šire mase. Ono što je bitno. Krist je stvarno prisutan, prisutan je sakramentalno i prisutan je cijeli. Tijelo, krv, duša i božanstvo. Zašto je to važno? Dakle, ako je to samo na nekoj simboličkoj razini, onda je to lijepo obred. A ako je Euharistija stvarna Kristova prisutnost, onda je na središte kršćanskog života. Zato crkva kleči, zato se klanjamo i zato je pričest susret, a ne ritual. Pri čemu trebamo uvijek naglasiti transubstancijacija, dakle taj izraz koji je posuđen iz filozofije i sve to i način objašnjavanja. Nisu tu da se, ni pokušaj da se objasni kako Bog to čini, već da se zaštiti istina što se događa. Dakle, mi pokušavamo objasniti što se dogodilo. A dogodilo se da to jest tijelo, krv, duša i božanstvo samog Krista. Dakle, kao što smo rekli, čitav Krist je onda prisutan pod objema prilikama, znači i u krvi i u tijelu. Prisutan je pod svakim dijelom bilo koje prilike, dakle kad se podijele, Pritom imamo ono moguće pitanje uvijek, nemoguće da isto tijelo bude istodobno prisutno na nebu i u svim pojedinačnim hostijama diljem svijeta. Onda kaže jedan autor, možemo priznati da obično ljudsko tijelo, podložno zakonima prirode, ne može istodobno biti na više mjesta, no ovdje nije riječ o običnom tijelu, nego o tijelu koje je na tajstven način sjedinjeno s Bogom, gospodarom prirode i njezinih zakona. Fizičar o tome ne može ništa znati. Nitko ne zna zašto je takvo tijelo sposobno. Ne možeš dokazati da ono nije izuzeto od zakona prirode. Ne možeš pokazati da je poput drugih tijela ograničeno na jedno mjesto u prostoru. Druga su tijela podložna zakonima prostora, ovom su tijelu zakoni prostora podložni. Što se tiče trajanja same stvarne prisutnosti, izdefinirane istine, da je Krist dao, dakle, apostolima svoje tijelo pod prilikama kruha i vina i ni pod kakvim drugim prilikama, izvodimo, dakle, zaključak. Dokle god nakon posvete prilike ostaju nepromijenjene, traje i stvarna prisutnost. Kad se kvarenjem, vrenjem promijene u neke druge vrste, stvarna prisutnost prestaje. Ostavimo blagoslovljeno, dakle, odnosno ostavimo krv Kristovu u kaležu, odnosno te prilike dolazi do promjene u ocat, to više nije. Tako, kada blagujemo, kako se razgradi u nama, prestaje stvarna prisutnost. Isto tako, onda imamo ono dostojno sklanjanja u presvetoj oltarskom sakramentu. Kaže sveti Augustin, nitko ne blaguje ovo tijelo, a da mu se prije ne pokloni. Ova pobožnost je posebno došla u 12. stoljeću, kad se poslije 1000 godina vjerovanja da to jest počeli javljati ovi koji ne vjeruju, već dakle tamo u 12. stoljeću, pa uveden običaj onda čuvanja posebno hostije u svetokraništu s izričitom svrhom da vjernici mogu iskazivati klanjanje i izvan mise. Dotad se isto znalo čuvati, ali prvenstveno za one koji su bolesni, kojima treba otići i podijeliti, dakle, popudbinu i tako. A onda poslije Urban IV je 1264. dakle ustanovio blagdan tijelova i misu, a onda je sveti Toma naravno sastavio poznate himne Verbum supernum, Pangue lingua, Lauda Sion i ostale. Dobro. Sad,
to smo sad objasnili, ovo malo o stvarnoj prisutnosti. Sad ima još toga. Ja se nadam da nisam naporan i da previše ja to pričam. Sam da ja malo provjerim vrijeme. Dobro, nema veze. Sveta misa je ovjekovječenje žrtve s Kalvarije. Dakle, mnogi danas kad govorimo o žrtvi, više se govori nekakva bratska gozba, zajedničko blagovanje, na misu kad govorimo, dakle, ali u biti je misa stvarna žrtva. Što crkva po tom pitanju naučava? Dakle, da je Krist na posljednjoj večeri ustanovio misu, pravu, vidljivu žrtvu kakvu ljudska narav zahtijeva. Drugo, da je Krist ostavio misu svojoj crkvi da kroz sva vremena predstavlja i bude spomen žrtve, križa, te da bude ne samo žrtva hvale i zahvaljivanja, nego i djelotvorna za oproštenje grijeha i kazni koje nam pripadaju zbog njih, a na korist živih i mrtvih, da je Krist ustanovio posebno svećeništvo za njezino slavlje, da Krist po službi svojih svećenika u misi prinosi samog sebe kao što je prinio sebe na križu, ali dok je to prinio na krvni način, ovdje je to na nekrvni način. I peto, da je osim te razlike žrtva mise ista kao ona na križu, jer isti svećenik, ista žrtva, isti prinos, isto prinošenje. Pri tome je vrlo bitno, onda neću imati toga dosta, ali kada govorimo o žrtva, zašto je bitna žrtva? Zato što kada Krist to ustanovljuje, to je sve nastavak onoga kako su židovskog poimanja žrtve. Ono što je u slikama sad se ostvarilo. I ako ne prepoznajemo to zašto su oni i kako su oni prinosili žrtve, onda nećemo do punine shvatiti o čemu se radi kada govorimo o žrtvi. Jer su židovske žrtve pomogli apostolima, dakle, da razumiju što se događa. Bitne značajke židovskih žrtava bile su sljedeće. Prvo, neka materijalna stvar koja je predstavljala čovjeka ili ljudski život prinosila se kao dar Bogu. Taj dar se naziva žrtva, prinos, oblacija, a ponekad i žrtva u užem smislu. Svećenik je prinosio ili predavao žrtvu Bogu, dovodeći u dodir sa žrtvenikom koji je žrtvenike posvećivao žrtvu. I treće, prinošenje žrtve imalo je za cilj. Što? To je sad isto najbitnije faktično. Izraziti čovjekovo potpuno predanje sebe i svoje volje Bogu, njegovo priznanje Božje vrhovne i očinske vlasti nad sobom, te njegovu želju da se s Bogom sjedini u ljubavi. Učinak ili plod žrtve je bio obnova ili porast Božjeg prijateljstva. Dakle, vanjski obred nije puki znak, povećavao je vrijednost čina štovatelja. Zašto je to bitno? Starozavjetni čovjek zna da je grijehom odvojen od Boga. On pokušava žrtvom na neki način, i ono kako mu je Bog objavio da učini, prikazati nešto umjesto sebe. Neće sad on sebe ili nekoga čovjeka žrtvovati, ali na ovaj način, zašto? Zato imamo krv. Krv je simbol života. Dakle, moj život pripada tebi, Bože. Ja sad žrtvujem ovu životinju. I sve ostalo. Imamo i beskrvne žrtve, isto to ćemo vidjeti. Dakle, starozavjetna žrtva znači da čovjek priznaje da život dolazi od Boga, priznaje da ga je grijeh udaljio od Boga, vraća Bogu dar života u znak pokajanja i traži obnovu saveza i pomirenja. Sve to je na kraju objedinjeno u Kristovoj, stvarnoj, istinskoj, jedinoj, pravoj žrtvi, onoj punoj. Pri čemu imamo i 4 vrste žrtava u Starom Zavjetu. Žrtva paljenica, holokaust, potpuno predanje Bogu. Dakle, paljenica je bila žrtva u kojoj se cijela životinja spaljivala na oltaru i nisu uzimali ni svećenik, ni prinosioci drugi ništa. Ona znači potpuno predanje Bogu. Druga žrtva je prinosnica, to je zahvalnica. Ova žrtva je dar zahvalnosti Bogu za primljene darove, recimo najboljeg brašna, najboljih plodova. To je zahvala Bogu za sve primljene milosti. Treća žrtva je pričesnica koja je žrtva zajedništva. Zašto? Zato što su oni dio toga isto, jedan dio su spalili, drugi su svećenik, odnosno ostali blagovali. Pomirenje s Bogom, što vodi zajedništvu. I žrtva okajnica, žrtva za grijeh, za pomirenje zbog grijeha. I zašto je ovo? Dakle, u svetoj misiji prisutno je sve što su starozavjetne žrtve pokušale izraziti. Klanjanje Bogu, zahvala, pomirenje s Bogom, zajedništvo s Bogom. Ali sad ne više simbolično, nego u stvarnoj Kristovoj žrtvi koji objedinjuje sve. Žrtve spajaju se u jedno. To sažima onda katekizam katoličke crkve kad kaže Kristova žrtva i žrtva Euharistije jedna su jedina žrtva. Dakle, žrtva je javni čin u kojem svećenik prinosi ili predaje
Bogu vidljivi dar ili žrtvu kako bi označio Božju vrhovnu i očinsku vlast nad nama, našu potpunu ovisnost o njemu i naše djetinje polaganje njemu. Možemo, ima zanimljiv citat, kaže, naše klanjanje Bogu u žrtvi naravno uključuje čine zahvaljivanja, prošnje, zadovoljštine ili okajanja. No kako bismo kao njegova stvorenja mogli štovati ga, a da mu ne zahvaljujemo? Kako bismo potpuno ovisni o njegovoj dobroti mogli štovati, a da ne molimo nastavak njegovog milosrđa prema nama? Kako bismo ga mogli štovati, a da ne želimo dati zadovoljštinu za svoje grijehe? Dakle, bilo koji od tih činova mora biti naglašena oznaka pojedine žrtve i dati joj poseban naziv. A savršena Kristova žrtva sve to objedinjuje. Ima toga, ja starafiju vidim, ja svašta nešto. Pa ću možda neke dijelove malo skratiti. Ono što je bitno isto tako. U žrtvi križa Krist je ujedno i svećenik i žrtva. Božanski izabran i postavljen za obje službe. Bila je to otkupiteljska žrtva, stoga je nije prinio za sebe, nego za nas. Kao naš predstavnik, sa srcem punem ljubavi prema nama i boli zbog naših grijeha. Izvana je prinio i predao svoj život Bogu. Zašto? Možemo reći 4 razloga. Prvo, da pokaže kako je Bog gospodar i vlasnik života svakog od nas, naš stvoritelj i gospodin. Da u naše ime hvali, zahvaljuje i slavi Boga. Da moli Boga da nam se vrati božansko prijateljstvo darom posvetne milosti i da svojim patnjama dadne zadovoljštinu za sve naše grijehe. Kao svećenik prinio je svoj život Bogu, kao žrtva dao ga je. Bio je savršen kao žrtva, savršen kao svećenik, a ujedno on je i sam žrtvenik. Zašto? Zato što ne treba žrtvenik da njega posveti, već on sve posvećuje kroz svoje tijelo. Tako je, imamo to u jednoj od molitvi, znači pod misom, ti si i svećenik i žrtva i žrtvenik. Ono što je bitno, još sad ću ja malo preskočiti, samo da vidim što trebam preskočiti, što mogu, mislim. Ono što imamo blagoslove, smise. Dakle, ovo je sad što govorim je misa. Što ne mora znači da si ti pričestio po tom misom, odmah, ali nužno je, potrebno, bitno je da se pričešćujemo. Ali govorimo sad o sakramentu Euharistije, misleći pod misu, kao žrtvu. Ono što su darovi ili koristi koje primamo od Boga po misi ili plodovi sastoje se u ublažavanju Božje srdžbe, brisanju duga vremenite kazne, primanju blagoslova, uključujući porast posvetne milosti i druge darove. Dakle, ipak valja spomenuti da su plodovi mise premda razmjeni raspoloženju, našem raspoloženju, zavisi koliko smo mi tome otvoreni, to ćemo dalje govoriti o pričasti, daleko vredniji od onih koji bi se mogli zadobiti privatnom molitvom uz isto raspoloženje, jer u misi Krist, kao što smo rekli, djeluje s nama na osobit način. I kaže jedan autor sljedeće kada govoriš o nedjeljnoj misi, kaže, ovo mi je lijepo. Tvoj spasitelj imao je tu, dakle, usmjeri svoje misli na misu na kojoj ćeš biti sljedeće nedjelje. Tvoj spasitelj imao je tu misu i tebe pred očima dok je bio na križu. Vidio je tvoju potpunu ovisnost o božanskoj svemoći za tvoje postojanje i život. Za svaki tvoj čin i misao i klanjao se Bogu za tebe. Vidio je tvoju zaduženost božanskom milosrđu za sve milosti koje su ti darovane, uključujući samu povlasticu da budeš nazočan obnovi njegove otkupiteljske žrtve i zahvalio je Bogu za tebe. Vidio je tvoju slabost i potrebe i molio je Božju pomoć i blagoslov za tebe. Upravo onu pomoć i blagoslov koje bi trebao željeti u času te nedjeljne mise. Vidio je tragove nesavršenosti ili možda ljagu krivnje na tvojoj duši, zajedno s neplaćenim dugom vremenite kazne. I prinio je punu zadovoljštinu i okajanje za tebe, da po njegovim patnjama budeš očišćen i oslobođen. Na sljedećoj nedjeljnoj misi sva pomoć koju je zadobio za tebe svojim uzvišenim činima bit će ti dostupna. Tvoji će čini biti slabi, možda nagriženi rastresenošću i bez žara, ali on, božanska žrtva, uzet će ih u svoje svete ruke, očistit će ih od nedostataka, njihovoj maloj vrijednosti pridodat će svu žarku ljubav od presvetog srca, svu savršenu podložnost božanskoj volji koju imao na križu, te će ih uzdižući ih do sličnosti s činima koje učinio u tvoje ime,
prikazati Ocu vječnome. I onda, kažem, kada govorimo, propustili smo misu. Nisam stigao. To uvijek govorim ovima kad mi dođu nekad po potvrdu za ovo, za ono, pa idete na misu, pa ne baš, pa... U ovom materijalnom svijetu, kad bismo razmišljali iz materijalnog, da ovdje dijelim, to sam već nekad govorio, da ovdje dijelim 100 eura svake nedjelje, bio bi red odavde do predškola. A ovdje mi se sam živi Bog daje, duh, duša, tijelo i božanstvo, sve ono što je za mene dato, ja kažem ne treba mi. Odnosno, posjeduje mi se milost da bih još živio kao dijete Božje. Sad sam dosta toga i nekih stvari preskočio koje su bitne, ali evo, bolje ne možemo sve ni probaviti odmah. Tako. Dobro, ima još nešto. Samo 2 stranice prije. Što se tiče svete pričesti. Svečano učenje crkve po tom pitanju. Crkva svečano naučava. Dakle, ono što smo rekli, da je presveta Euharistija sakrament. Da daje povećanje milosti onima koji dostojno primaju, da njezin učinak na dušu sličan učinku hrane na tijelo, uzdržava je, jača, krijepi i raduje, da nam pomaže izbjeći smrtni grijeh i nadvladati sve nesavršenosti, da je ona zalog ili jamstvo vječne sreće koja će biti naša i da nitko osim svećenika koji slavi misu, dakle, nije obvezan pričestiti se pod obje prilike. Zakonodavstvo crkve, s druge strane, crkva odredila da je onaj koji želi dostojno primiti pričest mora ne samo biti u stanju milosti, nego i držati potpuni post 1 sat prije pričesti izuzev vode i lijekova. Ovo ne obvezuje stare i bolesne. To je nekad bilo od ponoći, dakle, pa do pričesti. Ono što je bitno kod posta, dakle, općenito kod posta, stavljam nešto sa strane, govoreći da nema te hrane koja može zadovoljiti onu istinsku glad moje duše. To je ono kada govore istočni o postu, pa kažu što je čovjek prekršio? Prvi post u Edenu, opet vraćamo na stablo i ono. Dakle, nemoj jesti, a ti jedeš. To je post koji si prekršio. Rekao si, ja trebam nešto više od tebe, Bože. Sad ovdje mi postimo i kažemo, ne trebam ništa izuzev tebe. Tako i naš svaki post treba biti vođen time. Drugo, da su svi vjernici koji su došli do uporabe razuma dužni primiti svetu pričest, pričesti se barem jednom godišnje, jer uskrsu se pričesti ispovjedi, kao i na samrti. Dakle, pričesti se na samrti. I da nitko ne smije pristupiti oltaru dok u sakramentu pokore nije zadobio oproštenje svih smrtnih grijeha. Ako je dakle svjestan, dakle nakon posljednje ispovjedi počinio smrtni grijeh, mora se suzdržati od pričesti, pa čak i onda kada uspiješ načiniti čin savršenog pokajanja, ali to sad pokajanje savršeno da ne bi ulazili u to, to je ono kada se ti stvarno potpunim svojim bićem, ne zbog straha od pakla, već zbog toga što si uvrijedio Boga, kaješ potpuno. A opet ne možeš da. Izuzev u izvanrednim okolnostima, recimo nekakvog stanja, rata i nečega gdje se dobiva i ovo odrješenje za sve i tako. Ali dobro, to je nešto drugo. Ono što sveta pričest kao duhovna hrana daje nama, održava, dakle, božansku vitalnost u nama. Kaže Tomanas Akvijski uči da je stvarni učinak ovog sakramenta jedinstvo mističnog tijela bez kojeg nema spasenja. Jer on duši daje životnu snagu samog Krista. Bez ove nebeske hrane duša gubi svoju duhovnu svježinu i postaje podložna mrtvilu grijeha. Zato ako ne jedete ovo tijelo, umrijet ćete. Isus onda kao živi instrument milosti, dakle, i isto tako zajedničarsko-božanske naravi. Primanjem pričesti vjernik biva uzdignut na nadprirodnu razinu, postajući zajedničar božanske naravi. Sjedinjuje nas Krist sa sobom, kao što su žive loze sjedinjene s trsom. To je predivna jedna slika svetog Čirila Aleksandrijskog koji kaže, on opisuje ovo sjedinjenje, kao kad se komad voska stavi na drugi i oba se stope, tako onaj koji prima tijelo i krv Kristovu biva s njime tako sjedinjen da je Krist u njemu i on u Kristu. Ono koji su uvjeti za primanje pričesti. Stanje milosti, to smo rekli, odsutnost smrtnog grijeha,
Dakle, tko jede kruh ili pije čašu Gospodnju nedostojno, krive tijelu i krvi Kristove. Intelektualni pristanak vjere, dakle pristupam, ne možeš samo pristupati na temelju nekog osjećaja individualnog nečega, subjektivnog povjerenja, već moraš s apsolutnom sigurnošću prihvatiti da je pod prilikama kruha prisutan stvarni Krist, Bog i čovjek, oslanjajući se na autoritet Boga. I isto tako moraš biti dobre volje, odnosno nastojati svoju volju uskladiti s Božjom voljom. Nekakav molitveni stav iskrenosti, čistoće srca koje se dupire svemu onome od ovoga svijeta. Sveti Augustin će reći, budi ud Kristov da tvoje amen bude istinito. Misli se na amen u misi kad svi rekamo amen. I samim time dolazimo plodovi plodonosne pričesti, su onda povećanje posvetne milosti, daju se i druge milosti na razum utječe, razum nam prosvjetljuje, se jasnije uoči istine vjere, zadrži ih u pamćenju, ispravno njima rasuđuje, odnosno na volju, jača se da se odupre privlačnosti zla, niskim strastima, sebičnosti. To je ono kada mislimo da ćemo svojim snagama, evo uspio sam nešto, to čujemo ispred domaći, uspio sam ovo, uspio sam ono, a onda sam pao. Pa, svi mi padamo, to stoji. Ali govorimo, dakle, moramo računati da nam Bog, što više se ispovjedamo, što više se Bogom pričešćujemo, što više s Bogom nastojimo, onda ćemo i ustrajati više. Preobražavamo se u Krista i ujedno imamo zalog buduće slave. Kao kruh života, Euharistija je neposredna priprema za blaženstvo u nebu. Milost koja je ovdje hranila dušu pod velom prilika, u vječnosti će se pretvoriti u svjetlo slave. Tada ćemo konačno vidjeti Boga licem u lice, njegove beskrajne ljepote. Sveti Toma Akvinski zaključuje da je stvarni učinak ovog sakramenta jedinstvo, dakle mističnog tijela bez kojeg nema spasenja, što je konačni cilj našeg putovanja. Zaključno, dakle, sveta pričest je najuzvišenije sredstvo kojim Bog čovjeku daruje svoj vlastiti život. Ona zahtijeva čistu vjeru i čistu dušu, ali zauzvrat nudi potpunu duhovnu obnovu, sjedinjenje s božanstvom i snagu za pobjedom nad svijetom. Gospod zbori i kruh biva svetim tijelom njegovim, likom vina krv se skriva, okom toga ne vidim, ali sama vjera živa kazuje bezazlenim. Divnoj, dakle, tajni ovoj, klanjajmo se smirno mi, stari zakon, žrtvi novoj, nek se sada ukloni, vjera duši čovjekovoj, nek spoznanje dopuni. Bogu Otcu, Bogu Sinu, hvala s pjesmom radosnom, slavimo im veličinu, častimo ih dušom svom. K Duhu Svetom nek se vinu, glas i s dikom jednako. Idite u mir.